nikad žešća kampanja, pljušte kritike na sve strane. Dujmović prozvao Frankovića da obmanjuje javnost. Potrebica govori o izbornim manipulacijama. Dubrovačka stranka održala predizborni skup i proslavila drugi rođendan. Županijski HDZ prvi put progovorio o kampanji ostalih kandidata. Dobar dan, pratite Dnevnik Dubrovačke televizije. Samo dva dana ostala su do lokalnih izbora. Kandidati za gradonačelnika koriste svaku priliku kako bi se promovirali. HNS-u Valentin Dujmović prozvao je danas na Palati Mata Frankovića da obmanjuje dubrovačku javnost. Evo i zašto. Na Frankovićeve prozivke kako vodovod nije povukao niti jednu kunu iz europskih fondova, Dujmović nije htio reagirati, kako kaže, ni prvi ni drugi put. Ali treći put, nakon što je sinoć gospodin Franković ponovno mene optužio da iz vodovoda nisam povukao niti jednu kunu kroz vodovod, niti jednu kunu iz europskih fondova, jednostavno nije bilo druge ne reagirati. Upravo zbog toga kandidat HNS-a doveo je predstavnike medija na Palatu. Ovdje je ploča koju po ugovoru sa ministarstvom moramo držati na lokaciji u koju smo uložili novac iz europskih fondova 3 godine. Ista ploča nalazi se u Orašcu, u gornjim selima. Jer smo i tamo dio projekta financirali iz EU fondova. Mato izlazi sa nekim svojim argumentima i ne dokazuje to ničim. Ja sve što sam vam rekao dokazao sam dokumentaciju. Pokazao sam vama, pokazao našim sugrađanima, nemojte meni vjerovati, vjerujte svojim očima. Prije Palate ispred Onofrijeve fontane, Dujmović se osvrnuo na komentar pojedinih protukandidata o zimskom festivalu. Gospođa Jelka Tepšić, koja je kandidatkinja za zamjenicu gradonačelnika HDZ-a, rekla je kako je ona protiv zimskog festivala. Ja sam za. Ja sam za zimski festival, ja sam za Božić, ja sam za svjetla, ja sam za šušur na Stradunu, za djecu na Stradunu, za ljude koji se vesele na Stradunu, za ugostitelje koji rade cijelu godinu, ja sam za. A hoće li građani biti za? Vidjet ćemo već ovu nedjelju. Ni HDZ nije ostao dužan HNS-u. Voditelj izbornog stožera Marko Potrebica upozorio je na moguće manipulacije. Nikša Grljević. Političko-komunikacijski krešendo u Dubrovniku bliži se svom vrhuncu. Predzadnji dan kampanje krenula su podbadanja s lijeva na desno, no ni HDZ nije ostao dužan. Imamo ozbiljne indicije da će se dan prije izborne šutnje dogoditi manipulacije, odnosno pokušaj manipulacija biračkim tijelom u gradu Dubrovniku, kao što se to radilo na proteklim izvanrednim lokalnim izborima od strane Valentina Dujmovića i stožera Hrvatske narodne stranke. Slučaj u kojem je za kupnju glasova optužen član HDZ-a Zlatko Begušić je na prošlim izborima bio jedan od ključnih momenata kampanje. Ovaj put HDZ djeluje preventivno. Pošto imamo indicije da će se slični spin iz kuhinje Valentina Dujmovića i HNS-ovih poletaraca dogoditi ovaj put, prije svega želimo izvijestiti dubrovačku javnost da je Državno odvjetništvo temeljem prijave Valentina Dujmovića u ime Hrvatske narodne stranke 17. kolovoza 2016. godine odbacilo kaznenu prijavu protiv gospodina Zlatka Begušića i još jedne gospođe zbog kaznenog djela povrede slobode odlučivanja birača iz članka 333 Kaznenog zakona Republike Hrvatske. Ovo je jasna potvrda da su protivnom izbornom ciklusu stožer Hrvatske narodne stranke Valentin Dujmović i bivši gradonačelnik Andro Lakšić pokušali manipulirati izbornim postupkom, grubo klevećeći Hrvatsku demokratsku zajednicu i gospodina Zlatka Begušića. No, na pitanje otkuda indicije, odgovor se krije u pohvali političkim konkurentima. I u stožeru Hrvatske narodne stranke postoje časni ljudi, naši sugrađani, kojima je muka gledajući što neki ljudi koji ne znaju ovaj grad, koji ne znaju običaje i život ovoga grada, su spremni napraviti. A zaočekivati je da ni HNS neće ostati dužan na ove prozivke. Donedavni gradonačelnik i mentor HNS-ove kampanje Andro Vlahušić medijima je predstavio svoje viđenje proteklog dijela kampanje. U fokusu ipak najjači politički oponenti, članovi HDZ-a. Mentor kampanje Hrvatske narodne stranke Andro Vlahušić sumirao je dosadašnji tijek kampanje. Prvotno je krenuo osvrt na tko je što radio tijekom protekla 2 tjedna. Prva stvar, osim Dujmovića, nitko nije Bože tebe rekao kako bi povećao prihod grada Dubrovnika. Jeste čuli od jednoga od ovih
7 kandidata kako su rekli kako bi zaradili 1 kunu više u proračunu. Jel to rekao Vido, Tatjana, Željko, Kristić, Terezina, Mato? Kako bi bilo nešto više, nešto bolje nego što je bilo? Ovaj dio nastavljanja osvrtom na proračun i projekte u samoj kampanji. Glavni problem, i to su svi radili, bilo je pitanje voda, kanalizacija, pročistač, kanalizacija, evropski fond. Jesu li to svi govorili? Znači, svi do jedno. A Dujmović je direktor vodovoda koji najveći dio toga napravio. Pa ja da sam bio na njihovom mjestu, njihovim stožerima, pa ne bi išao na ono što direktor vodovoda nosi i onda se svi okreću od prvog do zadnjega, se okreću sa tim i mi ćemo napraviti vodovod i kanalizaciju, nešto gdje smo mi najjači. Nije baš tako logično. Nije trebalo dugo čekati na spominjanje Hrvatske demokratske zajednice. Osim presice koja je održana danas, povučena je paralela i sa višim razinama vlasti. Vidite, danas je evo, dostavili su imam papire ovdje od rješenja od odvjetništva što je potrebica ekipa su dali za za Begušića i ekipu. Ali ja mislim da ja govorim sad kao član predsjedništva HNS-a, mislim da me znatno više zanimalo što su potpisali za ovih 5 milijuna kuna i da li je u 5 milijuna kuna državno odvjetništvo se nalazi i Saucha. Da li iko vjeruje u ovoj zemlji da je obustavljanje sudske procedure sa Sauchom nema nikakve veze sa 76. glasom? Sigurno nema nikakve. A nakon toga manevar na lokalnu razinu. Da vidite sami da je i njihova konferencija tisak danas takva da smo samo mi protivnici i ja njih istinski doživljavam kao ekipu ljudi s kojima ne možemo surađivati na nikakav način. Mogu napraviti što god žele. Mogu biti u gradskom vijeću s kim god žele, ali HNS ne želi biti s takvom ekipom. Jednostavno smo potpuno različiti. Gradimo druge vrijednosti, gradimo druge stavove. A nastavak ovog odnosa ljevice i desnice moguće je već u ponedjeljak. Održan je veliki predizborni skup Dubrovačke stranke, a Dustre je tim povodom ujedno proslavila i svoj drugi rođendan. Mateo Curić. U svom kratkom postojanju Dustra je uspjela pokrenuti mnogo mladih ljudi i skupiti više od 450 članova. Najteže je bilo ljude, ajmo reći, i motivirati da se bore za nešto i onda kad su shvatili u biti što radimo i kako radimo, nije bilo teško uopće skupiti ljude oko sebe. Upravo zbog mladosti i pozitivne energije članova u politiku se opet upustio i kapetan Ricardo Rossetti. Ova mladost vas ponese. Kad pogledate oko sebe ove ljude, ovaj entuzijazam, meni je palo na pamet, ako želite bolje sutra, neka vas vodi Dustra. Prema riječima Željka Raguža, Dustrini kandidati ne boje se izbora, jer su uglavnom privatnici koji zarađuju i stvaraju bez državnih jasli i straha za fotelje, te su navikli na težak rad. Nevjerovatno, oni rade više od mene. Oni su baš ono jedno čudo, jedna ekipa, sastala se prava ekipa i hoće nešto napraviti. Za mene su definitivno ovo zadnji izbori. Ne bi ni ovaj put bio unutra da me nisu na neki način nagovorili i rekli da im trebam i da im pomognem i ja sam zdušno to napravio i daću sve od sebe da pobjedimo. Članovi Dustre 4 godine obavljali su važne poslove u gradu Dubrovniku. Imali su zamjenika gradonačelnika, pročelnike, direktore trgovačkih društava, članove uprava i predstavnike u nadzornim odborima i upravnim vijećima. Sudjelovali su u projektima i suprotstavljali se mišljenjima drugih stranaka i naučili kako one funkcioniraju. Njihov predsjednik i kandidat za gradonačelnika, poučen tim iskustvom, za kraje jasno poručio. Pozivamo sve naše članovi i simpatizere, ali naši sugrađane koji trebaju odlučiti da više nema vođenja politike iz Zagreba ili bilo kojeg središta u Hrvatskoj, već da građani grada Dubrovnika trebaju samostalno odlučivati kud i gdje njihov novac odlazi. Predstavnici kandidata županijske liste HDZ-a na jednom od posljednjih obraćanja javnosti prije izbora prvi put progovorili su o kampanjama ostalih kandidata. Zašto se osjećaju kao apsolutni favoriti, saznite u prilogu koji slijedi. Prva dva čovjeka HDZ-ove županijske liste osvrnuli su se na, kako ih neki nazivaju, najveće im suparnike Most, podsjećajući na njihove stavove o županijama i ideju teritorijalne reforme. Ta teritorijalna reforma, dakle kao što sam rekao, po Mostu je predstavljala regionalizaciju Hrvatske i ukidanje Dubrovačko-neretvanske županije i stvaranje veće regije. O tome je sljedeći dokument kojega je Most 19. studenog 2015. godine predstavio i Hrvatskoj demokratskoj zajednici, odnosno tada Domoljubnoj koaliciji i koaliciji Hrvatska raste.
Pa nećemo s njima polemizirati, ali smo ipak donijeli dva dokumenta koja možete ovdje vidjeti. Jedan je dokument vrlo svjež u kojem gospodin Bulj kaže da je njihova politika smanjivanje broja županija i da on se zauzima za jednu dalmatinsku županiju, jednu dalmatinsku regiju. To je jedna stvar, a Vlaho Orepić, evo njegove reorganizacije policijskih uprava, kojem da kako nema Dubrovačko-neretvanske, nego je jedna policijska uprava za 4 dalmatinske županije. Iako će se mnogi župani pohvaliti velikim projektima, Nikola Dobroslavić ističe jednu u moderna vremena, tako reći, političku rijetkost. Također smo išli sa izvješćem o tome kako smo zaštitili sve vitalne interese ove županije i po pitanju prometnog povezivanja, dakle izvestiranja na Pelješkom mostu, pa i novom terminalu u zračnoj luci Dubrovnik. Ohrabljeni dosadašnjim rezultatima i potporom koju uživaju godinama, a koju su dokazali brojem ljudi na listama potpore za kandidaturu, članovi Hrvatske demokratske zajednice očekuju najmanje isti, ako ne i puno veći uspjeh na nadolazećim izborima. Točno u podne SDP je na Stradunu održao završni predizborni skup pod nazivom Zajedno možemo više učiniti za Dubrovnik i jug Hrvatske. U veseloj atmosferi SDP-ova kandidatkinja za gradonačelnicu obećaje drukčije upravljanje gradom, a to podrazumijeva više uključivanja struke, više u biti brige o našim sugrađanima. Pogledajte i ovu masovnost koja se nalazi sada, mislim da se radi o stihijskom turizmu, prema tome glavni prioritet koju ćemo napraviti to je održivi turizam. U kampanji se naporno radilo. Mislimo da je naš program kvalitetan i da nudi dobra rješenja za probleme s kojim se naš grad svakodnevno susreće. Na skupu su bili i ostali SDP-ovi kandidati i kandidatkinje iz županije. Olimpijski festival dječjih vrtića grada Dubrovnika sutra će doživjeti svoje 16. izdanje. Više u informativnom bloku vijesti. Sutra će se tradicionalno obilježiti dan maturanata. Policija će od ranih jutarnjih sati pojačano nadzirati mjesta okupljanja maturanata, posebno u zonama škola te na svim javnim mjestima i poznatim okupljalištima mladih, kako bi ova proslava prošla bez narušavanja javnog reda, bez oštećenja tuđe imovine i drugih oblika nedoličnog ponašanja pojedinaca. Olimpijski festival dječjih vrtića grada Dubrovnika sutra će doživjeti svoje 16. izdanje. Na nogometnom igralištu u Gospinom polju s početkom u 8 sati natjecanju će pristupiti 12 gradskih vrtića. Mališane očekuju natjecanje u trčanju na 50 metara, štafeti 4 x 25 metara, bacanju loptice, skoku u dalj te malom nogometu. Dva najuspješnija vrtića plasirat će se na županijsko natjecanje. Uspješno evropsko prvenstvo i 3 seniorske medalje hrvatske džudašice i džudaši žele nadograditi što jačim treninzima. Zato je 7 džudoka, među kojima je i Dubrovkinja Ivana Šutalo, prisustovalo na jakom olimpijskom trening kampu u Turskoj. U savjete izbornika ženskih reprezentacija Vladimira Preradovića, djevojke su trenirale za nadolazeće velike izazove. Sutra na programu Dubrovačke televizije s početkom u 18:45 pogledajte emisiju Izborni specijal u kojoj gostuje kandidat HDZ-a za gradonačelnika Mato Franković. Odmah nakon njega u 19:10 gost izbornog specijala je HNS-ov kandidat Valentin Dujmović. Sve ove i ostale vijesti pratite na našoj internet funjestri. Raspravi o provedbi uredbe o izmjeni zakona o šengenskim granicama u Europskom parlamentu priključila se i potpredsjednica Odbora za vanjske poslove Dubravka Šuica, podržavajući privremeni dogovor o prelasku sa sistematskih na ciljane provjere tijekom gužvi. Smatram i slažem se sa svim dosadašnjim kolegama da to nije dovoljno, da treba ovu odluku formalizirati ili pokrenuti promjenu šengenskog zakonika, jer na ovaj način se neće situacija bitno promijeniti, jer ovisi o osobnoj procjeni pojedinog službenika na granici. Iz toga se zalažem da se pokrene ta procedura, ja vjerujem da će se to i napraviti. Isto tako je prilika za reći da hrvatski, jedan od glavnih prioriteta hrvatske politike je ulazak u šengensku zonu. Nadam se da ćemo to vrlo brzo ostvariti.
vlasti i nemojte se čuditi što su gotovo svi hrvatski zastupnici danas ovdje govorili, jer morate znati da 20% hrvatskog bruto društvenog proizvoda dolazi upravo od turizma. I za nas je ova uredba neodrživa, ali isto tako smo svjesni da je potrebno osigurati sigurnost i na vanjskim granicama i na unutrašnjim granicama EU. Bio je ovo Dnevnik Dubrovačke televizije. Do sutra, srdačan pozdrav!